znači igrač Alen Grgić. Prije nego što trenera damo riječ, samo jedan podsjetnik za naše pretplatnike. Danas i sutra su zadnji dani u kojem mogu kupiti ulaznice za uzvratnu utakmicu finala Kupa Hrvatske. Znači, za pretplatnici u ovom trenutku mogu kupiti svoje mjesto. Očekujemo nas jedna zahtjevna utakmica u Osijeku, koja ima ambicije izaći u Europu. Mi imamo ambicije ostvariti pozitivan rezultat i jednostavno tako ćemo se pripremiti za ovu utakmicu. Zbrojiti se, oduzeti u odnosu na prošlu utakmicu, odnosno sljedeću utakmicu protiv Dinama i pokušati povući prvo pozitivan rezultat. Hvala trenerima, hvala na očekivanja od utakmice. Dobar dan svima. Pa, ništa, sve što treba rekao. Odraditi utakmicu najbolje što možemo. Naravno, svako gleda svoj rezultat da bude bolji, što više na njega, tako da i mi ćemo isto gledati nas. Ništa, idemo spremni za Osijek. Ono što znam da se lak ima neku kontuzijsku rupturu koju dobiješ još protiv Abihmana, to sad pogoršalo, sigurno neće biti do nedelje u tražnom procesu. Pjaca ima neki manji problema sa koljenom, danas da su manji problemi, tako da vjerovatno, ne znam, nismo još odlučili, ali vjerovatno da neće biti za ovu utakmicu i jučer se dogodila jedna baš grozna ozljeda Danija Vege. Čekamo rezultate magnetske, da li će morati ići na operaciju ramene ili ne, ali sigurno iza njega sezona završi. Pa dobro, gledajte, znači, Osijek, bili su u jednoj dosta lošoj fazi, mislim da se sad dosta podigli u zadnje vrijeme, ali samo rezultati daje za pravo da se u nekom dobrom momentum ili u lošem momentum. Na kraju se ocjenjuje samo po rezultatu, a ne po umjetničkom dojmu, tako da mislim da imaju prijatelj Zeki svjestan svega toga. Bilo koja utakmica koju god igrate i vodi kao trener, odnosno i trči igrači na terenu, mislim da je to najminimalniji motiv je da daš sve od sebe, da ješ pobijeti utakmicu. Sad, mislim da su bili jako blizu onoj utakmici 0-0, u principu podarili smo Osijeku taj bod tada. A vidit ćemo, mi ćemo dati sve od sebe da se vratimo preko sa pozitivnim rezultatom. Ništa to nije novo, niti ne znam šta po pitanju igrača. Sve se igrači svakih tri dana simultano, mediji pišu, znači to je sve legitimno. Ponude da imamo vjerojatno prodali već prije 6 mjeseci, tako da u principu mislim da su igrači maksimalno fokusirani na prvenstvo novu utakmicu u Osijeku, onda na finale Kupa u srijedu i na zadnju utakmicu pred Slavijom Kupa u nedjelju i nakon toga će imati zasluženi odmor. A mislim da sad ja ulazim u glave igrača, znači ja s njima pričam svakodnevno i dobijam neki backfit od njih, ali mislim da mi se čine normalno.